sastali smo se danas ovdje u EU kutku u Bijelom polju koji su bili izvrsni domaćini i počeli smo naš rad. Naš rad ćemo bazirati na tome da svako od nas predloži neke mjere koje bi podstakli mlade da ostanu na sjeveru Crne Gore, ali također ćemo razgovarati i o Evropskoj uniji, njenim institucijama koji će nam pomoći da naše društvo u svemu prosperira.